Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jedan video na kanalu Ausländer im Wunderland. Današnja tema će biti koliko mogu zaraditi na pojedinim poslovima u Njemačkoj. Startamo odmah nakon uvoda. Prva stvar zbog koje se ljudi sele u Njemačku su naravno ekonomske prirode. Ne kažem da nema ljudi koji se sele radi ljubavi, da budu sa obitelji ili možda rodbinom. Ali nemojmo si lagati, svi smo mi namamljeni tim pričama kako ćemo u Njemačkoj čim dođemo zarađivati 2000 eura mjesečno i bit će nam super. Što kažu ljudi, izađeš malo van, nabereš novaca na grani i evo ga. Nažalost, to u Njemačkoj baš i nije tako. Čak i da bi došli do toga da zarađujete 2000 eura mjesečno je poprilično teško danas za običnog radnika koji je tek došao sa minimalnim znanjem jezika. Zapravo je to neostvarivo. Vidite, baš zbog toga uvijek govorim prije nego krenete za Njemačku. Nemojte govoriti sami sebi snaću se ja znam ja njemački. To nije istina. Znači, ako ne znate njemački, ne znate. Nemojte si govoriti da znate. Upišite njemački tečaj, naučite bar osnove. Nemojte doći ovdje pa kada vam šef kaže da nešto napravite, a vi gledate u njega kod tele u šarena vrata. Kako ćete vi njemu onda danas sutra reći i tražiti ej, želim veću plaću, želim veću satnicu. Gore u desnom kutu imate link na video kako da naučite njemački jezik kada dođete u Njemačku. Kao što većina vas zna, u Njemačkoj je nezaposlenost jako mala. Ali isto tako, u Njemačkoj imate u prosjeku najviše isplaćenih minimalaca, što je nekih 1300 eura. U Njemačkoj je velika prednost što je to multinacionalna zemlja, koja je zakonski uređena što se tiče zaštite radnika. Pa eto, upravo i da radite za taj minimalac, znate da ćete ga na kraju mjeseca dobiti, da vas niko neće prevariti za taj vaš zarađeni novac. Poslovi za koje vam u početku recimo nije toliko bitan jezik i na kojima ćete gotovo u 90% slučajeva dobiti posao, ako predate zamolbu ili osobno odete pitati su recimo benzinske postaje, McDonald's, Burger King, KFC, Subway, firme za čišćenje razno razne. Tu postoje razne grane, znači imate firme koje čiste u industriji, pa imate firme koje se bave samo pranjem prozora na svim objektima, pa imate firme koje samo biroje čiste, razno razne dostave hrane, namirnica itd. Plaće na ovim poslovima neće sigurno biti velike, zarada će tu biti oko 1300 do 1600 eura mjesečno ako ste u štojer klasi 1. To znači ako niste oženjeni. A ako ste oženjeni, primat ćete nekih 150 do 200 eura više mjesečno. Još nešto je tu za napomenuti. Morate gledati na to da u nekim poslovima vi imate mogućnost dodatne zarade. Znači, ako vi radite u Minhenu ili nekom drugom velikom gradu na benzinskoj postaji u autopraonici recimo, vi u smjeni imate sigurno 20 do 30 eura bakšiša. Znači, to vam je čista lova. Tu se mjesečno nakupi barem 300 eura, ovisno koliko ste sposobni uzeti taj bakšiš. Kolega mi radi nebeđob kao dostavljač pizza. Ne biste vjerovali, ali on svaki mjesec oko 400 eura bakšiša ima. Znači, ispadne mu da on na nebeđobu zaradi 850 eura dodatno. To je znači čisti neoporezivi novac. Imate stvarno brdo poslova. Eto ti koji sam naveo, to su neki na kojima ćete najlakše dobiti posao, čak i ako ne znate jezik. Još nešto, ako imate priliku, uzmite životopis u ruke i direktno odite i predajte ga na radno mjesto za koje planirate da aplicirate. Evo iz prve ruke primjer, žena je moja otišla u KFC i odmah potpisala ugovor. Znači isplati se otići. Isto tako, takva radna mjesta često dozvoljavaju da birate kakve smjene želite raditi. Znači sve se možete dogovoriti, nemojte da vas to odbija. Ako slučajno možete raditi samo popodne ili ne znam, samo nedjelje, samo subote, sve se možete dogovoriti na takvim mjestima. Ako niste sami i suprug vam radi, napominje da vam se više isplati raditi na Teilzeit. Dobit ćete nekih 1000 eura mjesečno, a radit ćete 5 sati 5 dana u tjednu. A recimo na puno radno vrijeme na istom tom poslu bi dobili oko 1300 eura. Znači isplativije vam je raditi na pola radnog vremena, zarada je malo manja, a puno manje radite. Sad se ovdje sigurno puno njih pita šta je sa bauštelom. Bauštelskih firmi ima jako puno. Ima tu Balkanaca, Njemaca i tako dalje. Jasno vam je da ako radite za našega nećete proći najbolje. Čast izuzecima.
U njemačkim bauštelskim firmama ćete teško bez jezika upasti. Tu možete sa normalnim radnim vremenima računati na preko 2000 eura neto. Jako puno ljudi medicinske struke dolazi ovdje. Tu ima isto jako puno razlike od poslodavca do poslodavca. Uglavnom, ako je sve normalno, ne bi trebali zarađivati manje od 1800 eura mjesečno. Znači, to bi bila neka granica. Ako radite za veće bolnice, ima tu prednosti, jer bolnice često imaju svoje stanove koje manje plaćate. Medicinari koji rade u Pflegedienstu isto jako dobro mogu zarađivati, u nekim slučajevima i preko 3000 eura mjesečno, ali tu se naravno i radi dosta. Najčešće traženi posao pored medicinara su vozači. Tu ima stvarno svega i primaju se radnici sa i bez znanja jezika. Uglavnom, nemojte pristajati na plaću manju od 1800 eura neto. Još bi tu nadodao dostavljače DHL, UPS, Hermes, DPD. Tu vam je najbolja opcija DPD, jer je najnormalnija firma. UPS, DHL pa Hermes. Na tom poslu ćete imati stresa koliko hoćete i posao je minimalac sa radnim subotama. Ali opet, kažem, bolje išta nego ništa. Malo izdržite pa dalje tražite. Bolje i minimalac nego 0 eura mjesečno. Eto, to su vam tako okvirno neke brojke oko plaća u Njemačkoj trenutno. Nadam se da će vam to bar malo pomoći da se orijentirate. Znači, kad dođete ovdje imate jako puno mogućnosti da se zaposlite i ako još uvijek nemate to perfektno znanje njemačkog jezika, nemojte se bojati razgovarati na njemački i ako znate da ne izgovarate nešto kako treba. To uopće nije bitno. Bitno je da se znate sporazumijevati, da bi krenuli, da se krećete među ljudima. Samo ako se budete kretali među ljudima, znači među drugim ljudima koji isto pričaju njemački, ćete moći lakše i brže naučiti njemački jezik. Cilj vam je da se integrirate u društvo. Kada to napravite, samo vam je nebo granica. Možete se školovati, možete mijenjati poslove kako hoćete. Još jedan savjet. Ako vam se ne sviđa na jednom poslu, idite dalje, tražite skroz dok ne dođete na posao koji vam se sviđa, koji vam odgovara. I nije sve u novcima. Tražite posao koji vam odgovara, znači da nemate stresa, da ne idete s grčem u želucu na posao. Bitno je da ste zadovoljni. Hoćete zarađivati danas 1800 eura ili 2300, kao da je to bitno. Neće vas to obogatiti. I na kraju, ako niste zapratiti kanal, ako vam se sviđaju moji videi, zapratite i kliknite na zvonce, na taj način ćete biti obavješteni svaki puta kad novi video izađe. Potrudit ću se da svakog četvrtka postam novi video, vremenski sam ograničen, ne mogu više, nadam se da će vam to ipak pomoći da dođete do potrebnih informacija. Hvala vam svima i pozdrav!